Te godine 995. Dana 28. rujna pogibe zadnja hrvatska kuća na tlu bijele Hrvatske, kuća dinastije Slavnik. U godinama propasti bijelih Hrvata na području Krakova, Moravske, Šleske i Libica pogiboše od dušmana naša sveta braća Adalbert i Gaudencije. U današnjoj Hrvatskoj nitko za njih ne zna, povijest ih naša malo spominjemo. Kao nisu bili naše loze dika, ponos naše bijele Hrvatsko. Dođoše nas glave oni koje branizmo i nad njima smo vladali. Iz ljubavi i milosrđa u veliku Hrvatsku mi ih primizmo i dašmo im drevno ime Hrvata. I rano Hrvati od roda Alam u slavnom boju na Eraksu spasiše Slavene od crnogotskog jarma, samo da nas Slaveni pobiju. Pamtimo pokoj Hrvata od strane češkog kneza drugog Boleslava. Preko noći Česi pobiše Hrvate, 50.000 u Libicama. Krv je tekla do koljena nogu i ljepila se o lice izdajica. Boleslavu Gospod udjeli nagradu, moždani udar te umre u mukama. To je bila zadnja plemenita kuća sjeverno od današnje Hrvatske. Rođaci sa kućom Premišlovića koja nas mučki izdade.